gledatelja, da li vas je sram što ste izdali Hrvatsku i napustili premijersku poziciju? Pa sad mi je žao i evo, ajde da to odgovorim. Ako sam napravio pogrešku, to je bila pogreška što sam otišao u tom trenutku, što se nisam ostao boriti i sigurno da sam ja ostao premijer. Ne bismo potpisali ugovor koji je potpisala Kosor Pahor, ali kad bismo ušli u Europsku uniju, veliko pitanje. Na kraju emisije nećemo dobiti odgovor na pitanje gdje su pare i To ćete dobiti na kraju parnice, na kraju suda. Što kažete bivšem predsjedniku Mesiću koji vaše gostovanje uspoređuje sa eventualnim gostovanjem Paravinje na televiziji? Vi ste bili dobri relativno sa predsjednikom Mesićem. Pa ja pokušavam biti prema svim ljudima dobar, otvoren. Ja smatram da se čovjek može ostvariti u odnosu s drugim. Tako sam ja pokušao biti vrlo otvoren i biti otvoren za njegove prijedloge i tako dalje dok smo bili on predsjednik, a ja premijer. Stipe Mesić ima 78 godina. Ja očekujem da čovjek kad dođe u te godine pokušava, budući da ima cijelo životno iskustvo, pokušava biti dobar, pokušava biti blag, pokušava ne da se ovako na sitne neke... Tvrdi da ste svojedobno odbili katarskog emira čije on ulaganje dogovorio u Hrvatsku. Ma naravno da nema veze. Stipe Mesić je pokušavao lobirati za njega i pripremati posao kad... Koliko vi očekujete, kako će završiti ovi sudski predmeti? 5 optužnica je protiv vas, 2 istrage još k tome. Što očekujete? Hoćete li vi biti slobodan čovjek ili će vas ipak nešto od ovoga zakačiti na način da ćete završiti zatvor? Gledajte, ja vjerujem i znam u svoju nedužnost, naravno da ja ne mogu govoriti jer to bi tek bila prisila pravosudnog dužnosnika kako će sud presuditi. Međutim, ono što mi radimo kao obrana, pokušavamo, a dobro je s druge strane da je to u cijeloj hrvatskoj javnosti, da hrvatska javnost prati i da se vidi kakve tužiteljstvo dovodi svjedoke, da se vidi koje mi imamo svjedoke i tako dalje. Prema tome, ja ne mogu reći... Optimist ste. Naravno da sam optimist, ja sam uvijek u životu optimist. Hvala lijepo, gospodine. Svojim lijepo. Poštovani